Jednog dana bit će zadnji put. Zadnji put kad ti obaviju svoje male ruke oko vrata. Zadnji put kad uhvatiš njezinu ruku, a da je ona odmah ne povuče. Zadnji put kad te pozovu usred noći, jer samo ti znaš kako ih smiriti. Ali stvar je u tome, nikada ne znamo kada je taj zadnji put. Usred obaveza, rokova i kaosa prečesto zaboravimo da je ovo njihovo djetinjstvo. Jednog dana sjedit ćemo i prisjećati se njihovog smijeha iz dječje sobe, topline njihovih zagrljaja i onih sićušnih nožica što su navečer tražile naše ruke da ih ugriju. I tada ćemo shvatiti, to nije bila samo svakodnevica. To je bilo sve. Zato ako ovo sada slušaš, zastani na trenutak, udahni duboko i samo ih pogledaj. Živiš trenutke koji će ti jednog dana nedostajati. Ako te ova misao dirnula, ostavi srce i zaprati me za još ovakvih podsjetnika koji nas vraćaju onome što je zaista važno.